Lijep pozdrav. Danas sam uzela burda za peti mjesec 2019. Jako lijepi haljenica za ljeto. Mislim da je među, bar meni, do sad među boljima. Znači ima jako lijepi haljenica. Haljina, da ne bude sve haljenica. I, ko što kažu, vraća se bojenje platna i ovdje imate kako se sve to radi, da sami sebi bojite. Kako da napravite sebi ruksak, to jest ceker, sve kako ide. I onda slijede modeli koji su sa šnitovima, suknja, bluza, to je stakna za ljeto. I malo neobično mi je, haljine su uvijek skoro ljetne, hajde, iste, ali ova recimo bluza sa ovim volančićima ili volanima duž pjela, isto jedna bluza. Suknje su isto interesantne, ova bluzica je isto interesantna. Ovdje imate tu suknju kako se radi, džepovi kako se prišivaju u kombinaciji sa ovom bluzom koju sam vam rekla. E onda slijedi jedna jako lijepa haljina, elegantna. I onda imate ovako par haljina. Sve su šik, jedna je ova, ovdje isto. Ova. I onda kako se ovo radi, sve objašnjenje. Ovo sam snimala. I ova sa naslovne strane. Odlično. Meni je baš odlično. Onda ima par ovako za dijete i za odrasle. Slično. Hlače su šik. Haljina. I onda imate ovdje bluzicu za dijete, hlače za dijete, znači vrlo jednostavno, super easy piše. I tako isto za odrasle, to je za mame. Isto jumpsuit za dijete, ona suknja, bluza, bluza, hlačice, sako. Znači stvarno ova je, još ni reklame nisam izvodila. Meni je baš, a i ova suknja kako se radi. Onda imate par za nas malo mršavije, 44, od 44 do 52. Isto par bluzica, bluza, haljina, ja sam bluzica, suknja. Kako se spajaju rukavi, kako se naberu rukavi, kako se spoje. Evo, bit će i za muške izgleda, noja, nova kolekcija. Jeste, iziće burda i za muške. To još nisam vidjela. I čipka, kao što vidimo, vraća se, hlače od čipke. Suknje, bluze. I to su vam onda modeli. Mislim da je ovaj put stvarno lijepo ispalo. I to bilo to. Ništa novo, mislim ništa novo, lijepo su sve. Jedino je novo, tako što vidimo, doći burda i za muške.
Burda 2019. To je to. Eto, da znate otprilike kako izgleda. Lijep pozdrav.